Zašto ovo činimo? Prvo, tijekom pandemije puno toga se razotkrilo. Neviđena cenzura se događala u javnom prostoru. Nije se moglo čuti druga strana ove priče. Danas ovo činimo da se čuje i druga strana. Isto tako je velika zloupotreba se dogodila od mnogih koji su imali interes širiti strah pa i paniku među ljude za vrijeme ove nevolje. I oni trebaju odgovarati. Evo najnovija vijest, država Texas u Americi podiže optužnicu protiv Pfizera. Prema tome, ova priča nije gotova. Po meni, mislim da je loše da službena politika i službene parlamentarne stranke u Republici Hrvatskoj su odlučile dovesti u politički mainstream i prigrliti pseudoteoretičare, pseudoznanstvenike i ljude koji naprosto šire teorije koje nas vode u propast. Ja ću samo podsjetiti da mi u ovom trenutku u Hrvatskoj imamo veliku epidemiološku krizu, hripavca, zarazne bolesti koja gotovo 20 godina u Hrvatskoj nije postojala, čiji uzrok također može biti upravo ta jedna kampanja koja se širila, a protivila se cijepljenju. Naime, danas u Jutarnjem listu čitam izjave mojih kolega doktora Kajića i doktora Ivića, koji su inače poznati COVID prvo borci. Oni su išli do razine koju ja volim karakterizirati, opisati kao COVID talibani. Dakle, oni jutros izjavljuju u vezi pojave hripavca da je glavni i osnovni uzrok za to što se djeca za vrijeme korone nisu družila, što su bila u samoizolaciji, što su nosili maske. Dakle, isti ti ljudi koji su inzistirali na tim mjerama, koji su nas ucjenjivali, koji su nas prozivali, grdili najgorim riječima, koji su nas, koji smo imali hrabrosti nešto reći u vezi tih mjera, upućivali na časne sudove komore, ja sam još uvijek u tom postupku, isti oni danas se posipaju pepelom i priznaju da to što su radili, da ne samo da nije bilo korisno, nego da je bila izrazito štetna. Danas kada je medicina daleko više napredovala nego što je to 80-ih, mi imamo oživljavanje određenih bolesti s kojima smo se borili i pobjedili ih. I onda se u Hrvatskom saboru dopušta promoviranje takvih laži. I drago mi je da je ovaj skup proglašen skupom visokog rizika. Mislim da pravi rizik je da konačno javnost čuje ono što je znanost, ono što je istraženo, a ne ono što je propaganda. Dakle, nakon 3,5 godine, ja bih rekao, neki kažu znanstvenog konsenzusa, a ja bih rekao znanstvenog jednoumlja, konačno možemo čuti činjenice istražene, provjerene i od strane ljudi koji nisu u sukobu interesa. Evo, nemam riječi zašto je uopće dopuštena organizacija ovakvog jednog predavanja. Ja sam uvjeren i nadam se da to svi poštujete, da je ovo slobodna zemlja u kojoj svatko može iznijeti svoje stavove. Nisam ljubitelj etiketa, jer dogodilo se da oni kojima se lijepe etikete teoretičara zavjere, dakle da su se te navodne teorije zavjere pokazale u potpunosti točne. Sjetite se što su nama govorili kada smo tvrdili da cjepivo ne sprječava širenje zaraze. Na kraju to su sada potvrdili iz ovih farmaceutskih kompanija da nikad nisu testirali cjepivo na širenje virusa. Tako da stanimo malo sa etiketama, razgovarajmo, razmjenjujmo stavove, to je jedini put u bolje društvo, tako da ja pozdravljam, dakle, da se održi okrugli stol. U Hrvatskoj konkretno 18.000 mrtvih od COVID-a, od čega je jedan dio tih ljudi umro upravo zbog niske procijepljenosti, a tome su itekako doprinijeli naši domaći teoretičari zavjere koji su se ugledali, naravno, na ove, inspirirali se s ovima izvana i koji su vrlo aktivno pokušavali skupiti političke bodove na račun širenja tih istih teorija. Ja mogu samo reći da sam ugodno iznenađen razinom ovoga skupa. Mislite da je to mjesto u Saboru? U Saboru je mjesto za puno stvari. Dakle, mi imamo mogućnost kao saborski zastupnici organizirati okrugle stolove i skupove ovoga tipa, tako da to je nešto što je od javnog interesa. Ovo što sam vidio, to je na razini znanstvenog skupa. Dakle, prezentirana su isključivo znanstvena istraživanja, recenzirane publikacije, analize,
i ovo do sad viđeno je doista na visokoj razini. Mnogima očito smeta, to je na neki način očekivano, ali dobar znak. Dakle, treba poticati raspravu, ne bježati od nje. Očito nemamo isto shvaćanje demokracije i slobode. Dakle, ja ću se uvijek založiti za pravo i za slobodu pojedinca da govore svoje, izgovori svoje mišljenje. Nismo to vidjeli, nažalost, za vrijeme pandemije. Dakle, ponovit ću, nezapamćena cenzura se provodila dugo vrijeme i mislim da to treba nas poučiti, da moramo biti puno osjetljiviji prema tim pojavama, inzistirati na raspravu. Znanost ne može napredovati bez slobode, bez kritike, bez sumnje. Prema tome vidimo da mnogi koji su bili takozvani teoretičari zavjere danas, ono što su govori pokazuje se da je puno toga istina što nije se moglo ni čuti prije godinu dvije dane. Prema tome mi ćemo ustrajati, to je naša dužnost. Ja sam tu prije svega da služim interesima svojih birača, oni to očekuju od mene i zato ovo činim.